Dobar dan, sad ćemo da učimo kako se kaže na korejskom izvinjavam se. Prvo možete da kažete 죄송합니다. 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 Ovo je bukvalno izvinjavam se. Kada se izvinjavate što nije bilo tako dobro, i onda vi kažete 죄송합니다. Izvinjavam se kao baš bukvalno izvinjavam se. 죄송합니다. 죄송합니다. Ali mi ne tako često kažemo 죄송합니다, zato što 죄송합니다 je, mi to kažemo samo kada parno se izvinjavamo. Razumijete? Dobro. Sad ćemo naučimo onda 실례합니다. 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 실례합니다 je bukvalno to je izvinite. Izvinite. 실례합니다. 실례합니다. Možete reći i u metru, i u autobusu možete reći 실례합니다, 실례합니다, možete reći tako. 실례합니다 je bukvalno izvinite, baš izvinite. I možete reći također mijane, ali ovo ne možete koristiti kad je zvanično. Također ne možete da kažete čovjeka koji ima više godina od vas. To ne može. Tako da mijane je baš izvini, kao mijane, izvini. Ali u ovom trenutku, znači ovih dana u Korejci često kažu sorry. Sorry znači sorry znači baš bukvalno izvini, ali sorry na engleskom jeziku to je isti. Ali mi kažemo to u dnevnom životu. Tako da, sorry. Može i tako. Tako da, ajde ponovo kažemo. 죄송합니다. Izvinjavam se. 실례합니다. Izvinite. 미안해. Izvini. Sorry. Izvini. Sorry.